Dobar dan. Evo, ovdje ste došli u Vodice, malo posjetiti nas. Evo, reste nam situacija u nogometu nakon ove korone, kakva će biti? Osobito u HNS-u, u našoj ligi, i zanima me također ovi manji, niži klubovi, druga, treća liga, hoće li šta HNS pomoći njima? Pa drago mi je, evo, da sam tu na ovom terenu sa mojim dugogodišnjim prijateljom Marinom Mikšićem, koji je napravio sve ovo, predsjednik ovog kluba, i drago mi da ima takvih entuzijasta da razvijaju manje sredine i da se ljudi okupljaju oko nogometa. To je onaj pravi nogomet koji mi svi želimo. Nogomet se ne igra samo i u Zagrebu, nego nogomet se igra i u malim sredinama, ljudi se okupljaju u manjim sredinama. Ovo je teško vrijeme za nogomet. Korona sigurno, nogomet je masovan sport, a evo, zbog COVID-a su jednostavno tribine prazne, nogomet se mora zaustaviti i to je jedan veliki problem i nadamo se da će što prije početi vrtiti, jer u protivnom nogomet bi mogao imati još veće posljedice. Evo, vidimo da hrvatski nogomet živi od transfera, sada kako stvari stoje, transfera baš i neće biti, svi razmišljaju kako preživjeti, a ne kako kupovati igrače, i to će biti možda jedan veliki udarac za Hrvatsku. Općine i gradovi su smanjili svoje budžete, na taj način će manje pomoći. Ali ovo je možda vrijeme gdje bi eventualno morali vidjeti da nađemo neke snage iznutra, da vidimo na koji način financirati sport i da država vidi, da vidi HNS šta može napraviti, neke poboljšanje, da pomogne drugoligašima, trećoligašima. Evo, vidimo da prvoligaši u ovom trenutku pričaju o novom ugovoru za televizijska prava, što bi sigurno pomogao većini prvoligaša da dođe neki novac. Ja vjerujem da bi dio tog novca išlo i za drugoligaše i za treće ligaše, na taj način da se ipak pomogne manjim sredinama. Znači, nogomet treba gledati ne samo kroz Dinamo i Hajduk, nogomet treba gledati kroz manje sredine, kroz bazu, nogomet treba gledati da se ljudi okupljaju na tim tribinama i da se vesele. Evo, vaša veza s Vodicama. Pa gledajte, ja sam uvijek vezan, kao sam rekao, tu mi je prijatelj Marin, Zvone, Bljajić, isto s njima sam uvijek, kad sam gotovo mogao, sa Silvijom Marićem došao tu sa sadašnjom ženom, u Hacijendi sam izlazio van i vežu me samo najljepše uspomene za Vodice, tako da uvijek lijepi osjećaj. Tu sam i u Tisnome uzeo jednu zemlju gdje sad planiram raditi kuću, tako da sve najljepše. S Marinom se čujete često, je? Je, veliki prijatelji, radimo. Uvijek pričamo i o nogometu i o nekim drugim stvarima, i uvijek kad doću nešto čut neka iskustva, volim čut puno ljudi koji mi govore sa terena šta se događa u nogometu na nižim razinama, tako da eventualno mogu i nešto kao predsjednik udruge nogometaša pomoći na taj način. Ima puno ljudi, Marin i jedan od njih, koji su nogometni entuzijasti, koji su puno dali nogometu i rade veliku stvar za nogomet. Dario, hvala ti. Ništa.